Hrvatska je svjetska taekwondo velesila. Ta se činjenica potvrđuje iz natjecanja u natjecanje, a još jedan uspješan nastup, naši taekwondo borci i borkinje imali su na Europskom kadetskom prvenstvu u Beogradu. Osvojili su čak 6 medalja, jedno zlato, 2 srebra i 3 bronce. Dolazim iz taekwondo kluba Dubrave, moj trener je Luka Horvat. Druga borba mi je bila najteža protiv Rumunca. Najveći uspjeh ostvarila je članica splitskog Marijana, Petra Uglešić, koja se okitila zlatom u Beogradu. Ja sam Petra Uglešić, osvojila sam prvo mjesto na Europskom kadetskom prvenstvu koje se održavalo u Beogradu, u glavnom gradu Srbije. Ja sam iz Splita, iz taekwondo kluba Marijan i trener mi je Veljko Laura. Atmosfera je odlična, imala sam puno podrške, svi su navijali za mene, adrenalin je odličan i nadam se da taj adrenalin i to navijanje pomaže natjecateljima i našim reprezentativcima koji se bore. Prvo sam bila na svjetskom kadetskom prvenstvu u Sofiji i tamo sam osvojila 3. mjesto. Onda sam također bila na europskom kadetskom prvenstvu na Malti i tamo sam također osvojila 3. mjesto i na svjetskom kadetskom prvenstvu u Sarajevu 1. mjesto. Pa bilo je teško, bilo je naporno, ali trud se uvijek isplati. Medalje su još osvojili Ozana Radić, Maja Srhoj, Lucijan Nikolić Malora te Petrina sestra Klara Uglešić. Ja sam Ozana Radić, nastupila sam na Europskom kadetskom prvenstvu i osvojila sam 3. mjesto. Dolazim iz taekwondo kluba Champion i trener mi se zove Tomislav Karaula. Ovo je moja prva medalja, a još sam ove godine nastupila i na svjetskom prvenstvu u Sarajevu. Bilo je jako teško, imala sam i po 2 treninga dnevno i evo, stvarno sam se trudila i drago mi je da sam osvojila medalju. Pa evo, sljedeće godine sam juniorka i nadam se što boljem plasmanu prvo na ovim državnim natjecanjima, a onda i na svjetskim. Ja sam Maja Srhoj, nastupila sam na Europskom kadetskom prvenstvu u Beogradu i osvojila sam 2. mjesto. Taekwondo kluba Marijan i treneri su mi Veljko Laura Šišo i Dora Marić. Bila sam prošle godine na Europskom prvenstvu na Malti i ove godine na svjetskom. Reci mi, protiv kog si se borila danas? Njemice, Nizozemke i Srpkinje. Zanimljivo. Možda na Nizozemsku, pošto bilo je dosta uspona i padova u toj borbi. Ja sam Lucija Nikolić Malora, osvojio sam drugo mjesto na Europskom kadetskom prvenstvu u Beogradu. Dolazim iz taekwondo kluba Aktiv i moj trener je Mladen Rejnić. Atmosfera je odlična, svi podržavaju jedni drugi. Natjecanje si već bio na velikim sportovima? Pa bio sam jednom na svjetskom prvenstvu i još jednom na europskom prvenstvu. Jel bi neku borbu istaknuo kao posebno teško ili posebno zanimljivu? Pa sigurno 4 finale protiv Ukrajinca. Ukrajinac je bio prvi nositelj, znači imao je najviše bodova na rankingu i bila je užasno napeta borba. Ja sam Klara Uglešić i osvojila sam 2. mjesto na Europskom kadetskom prvenstvu u Beogradu. Reci mi, koliko si dugo u reprezentaciji? Evo, ovo mi je u kadetima 3. godina, odnosno zadnja godina kadete. Iduće godine idem u juniore i nadam se da će se isto ponoviti. Taekwondo kluba Marijan i trener mi je Šišo Veljko Laura. Koliko si se dugo pripremala za ovo natjecanje? Pa pripreme su trebale još prije svjetskog prvenstva tamo na ljeto. Cijelo ljeto smo se pripremali za to svjetsko prvenstvo i nakon svjetskog prvenstva smo samo nastavili pripreme za evropsko. Koje ti je sljedeće natjecanje u vidu? Misliš da ćeš tamo ostvariti dobar plasman? Nadam se da ću ga ostvariti, trenutno ne znamo koje sljedeće natjecanje, ili će biti tek u juniorima ili će biti još neko završno u kadetima, ali nadam se da će biti sličan rezultat ili isti, još bolje ako Bog da, i to je to.